Zato što ga brani Đakić? Zato što je pritisnuo Kosoricu pa se nije usudila pretvoriti? Dobro, rekli da se nećete državnom odvjetniku miješati u posao. Pa ja pitam, ja sada glasno razmišljam. Da, dobro, ali kad glasno razmišljate, štitite svoje kada ih nagazi državni odvjetnik. I to ih štitite na način da kažete da je ta igra nekorektna, da je prljava, da u slučaju Vojka Obersnela i gradonačelnika Koprivnice da su kaznene prijave koje su podnijete isfabricirane i da iza svega stoji HDZ. Ne biste li se vi u tim situacijama ipak trebali suzdržati od takvih komentara? Pa ovo što ste rekli nije točno. Da? Ne. Dakle, ja ni u jednom trenutku nisam vršio pritisak niti prozivao državno odvjetništvo. Ja sam samo rekao da je vrlo indikativno da su te prijave podnijete protiv 3 SDP-ova gradonačelnika upravo u vrijeme kada su HDZ potresali neke velike afere. I ono što sam tražio, kao što je tražio i predsjednik stranke Zoran Milanović, i Vojko Obersnel, i Zvonimir Mršić, i Picula, da državno odvjetništvo odradi svoj posao što prije, što kvalitetnije i bez ičijeg pritiska. Ali smo komentirali da je vrlo zanimljivo da policija podnosi kaznene prijave koje su u slučaju Mršića i u slučaju Picule pokazale se lažnim, a podnošenje lažne kaznene prijave također je kazneno djelo. Prema tome, u jednom trenutku Tomislav Karamarko se ponašao i kao čelnik tajnih službi, i kao policajac, i kao državni odvjetnik, i kao sudac. I na to smo mi ukazali i to ukazujemo i danas. Ali ne bi li vaša da tako kažem, konstruktivna kritika trebala završavati na tome da se vi zauzimate da pravna država funkcionira i da ipak ne štitite svoje na ovaj način. Jer zašto se niste javili onda u mnogobrojnim drugim slučajevima kada su bile podnošene kaznene prijave protiv različitih ljudi nego samo protiv onih koji su u SDP-u? Pa nije točno. Dakle, ja nisam uopće... Evo, ja ću vam citirati Slavka Linića koji kaže Jadranka Kosor je dala nalog za progon čelnih ljudi SDP-a. Pa to je potpuno točno. Ali mislim, vi nemate dokaze za to. Dakle, Jadranka Kosor je sa svojim suradnicima odlučila, kažemo, oformiti poseban tim, PR kampanju koja ima jedan jedini zadatak. Uvjeriti građane Hrvatske da su svi političari u Hrvatskoj pokvareni i da sve afere HDZ-a su jednako teške kao i afere SDP-a. Dakle, kad je krenuo udar na tržnice? 2005., 2007., 2009. Prije svakih izbora su te tržnice se pokretale, ide se nešto naći. Svaki put je to odbijano. U trenutku kada je znalo se da Polančec kreće prijava protiv Polančeca, u tom trenutku se krenulo ponovo na tržnice jer se željelo optužiti Slavka Linića da je učinio nešto nezakonito kako bi bila paralela sa Polančecom potpredsjednikom ove vlade, Linić potpredsjednik one vlade. Ali moramo to još jedan... Dobro, možemo pričati o riječkim tržnicama, to nije baš stvar potpuno jasna. Dakle, tu je stvar kristalno jasna. Slučaj tržnica i sudska nagodba je potpisana pod pokroviteljstvom, da tako kažem, javnog pravobraniteljstva. Javno pravobraniteljstvo je danas paralela državnom odvjetništvu. Javno pravobraniteljstvo je reklo sudska nagodba između grada Rijeke i tržnice je u skladu sa zakonom. Dakle, nije tu odluku donio nikakav SDP-ov dužnosnik, nego tijelo koje danas odgovara državnom odvjetništvu. I u tom slučaju tu zaista više ništa nije sporno. Ali ja nikada nisam izvršio nikakav pritisak na državno odvjetništvo jer sam odmah isti dan kada su podignute kaznene prijave zamolio da državno odvjetništvo u najkraćem mogućem roku, bez pritiska bilo koga, a posebno ministra Karamarka, donese državno odvjetničku odluku u skladu sa zakonom. 7 mjeseci je gospodine Stanković prošlo od toga. Gospodine Jovanović, ali kada govorimo o privatizaciji tih riječnih tržnica, ne moramo ulaziti, jer nemamo vremena za ulaženje u same meritum stvari. Međutim, nije li čudno da su tadašnje riječke vlasti ipak pogodovale riječkom tajkunu Franoliću da dobije nekakve velike koncesije u Rijeci i dan danas ih ima i nije li taj način obnašanja vlasti strahovito, ne podsjeća li taj način obnašanja vlasti strahovito na onaj način koji imamo na državnoj razini? Dakle, stvaranje vlastitih tajkuna koji će onda financirati stranku. Ne. Ne? Ne, zato što... Pa ne bi se baš reklo. Pa idemo analizirati. Dakle, što se dogodilo sa tim tržnicama? U tom trenutku to je bio Hrvatski fond za privatizaciju koji je donio tu odluku. Dakle, te tržnice je mogao uzeti neko drugi. Dobio ih je Franolić. Zato što je, iako smo mi bili... Nekim čudom u SDP-u. To nema veze s SDP-om. On je bio u tržnicama. Teško ću vam povjerovati na riječ. Bio je u tržnicama. I tom sudskom nagodbom to je njemu pripalo. Grad je dobio imovinu koja vrijedi 80 milijuna kuna.
80 milijuna kuna. Da, znam, da li je u redu da je grad ostao bez tih paviljona koji predstavljaju najveće bogatstvo? Uzmite Barcelonu i njihovu tržnicu. Jer grad trebao te objekte prepustiti Franoliću. Ili uzmite drugi slučaj. Znam, ali grad je kasnije ulagao u Franolićevu imovinu financirajući izgradnju njegove tržnice na Zametu. Mislim, ne znam koliko sad ljude možemo uvući u to da razumiju o čemu se radi. Međutim, nije tu SDP čist, ako ništa drugo, apsolutno ne mogu prihvatiti. To je sve, da li je najbitnije da je u skladu sa zakonom, je tako? Tako i kod stana Jadranke Kosor, pa ste vi isto viknuli do neba, što je i trebalo, sve je moralno, sve je pravno legalno. Međutim, to je potpuno, moralno baš i ne može se to uspoređivati. Sad ste mi rekli da je sve u skladu sa zakonom. Ne može se to uspoređivati zato što je grad Rijeka na ovaj način sačuvao objekte vrijedne 80 milijuna kuna koji bi propali da nije tako učinjeno, kao što propada Teatro Fenice, drugi primjer kriminalne privatizacije. Dakle, mi u SDP-u, ja sam bio saborski zastupnik u tom